Bravečki. Si se oni poljubili? A, da. I? Ne, daj, zbiljno. Ti sam ti uvijek reći. Koje si godište? 72. Isuse, kako si star. Ti si njih slušao, oni su 30 godina na sceni, ja mislim da ih dječači. Znaš. Dječaci. Volim ja dječake, ali nisu oni dječaci. Znam, čuo sam da voliš dječake. Ja volim djevojčice. Da? I, ali nisu to ti dječaci, ni te djevojčice, oni voli sami sebe, samo sebe. Ko, dječaci? Ma ne, ovi koji su 30 godina na sceni. Psihomodopop! Psihomodopop! To mi reci, pa to te pitam, traži mi samo štopa mi treba. A što, evo. U kategoriji za najbolji rock album godine nominirani su... Album Ima li budi, izvođač Vatra, glazbeni producenti Jura Ferina i Pavle Miholjević, nakladnik Dallas Records. Album Svijet glamura, izvođač Hladno pivo, glazbeni producent Edi Cukerić, nakladnik Menard. Album Teške boje, izvođač Goran Bare i Majke, glazbeni producenti Goran Bare i Bojan Kocmur, nakladnik Croatia Records. Dakle, Porina dobiva... Samo malo. Dobitnik je... Teške boje, Goran Bare i Majke. Evo, nakon prvih pola sata možemo reći da je ovo njihova večer. Ove su godine nominirani čak 11 kategorija, vidjeli ste dva porina su već dobili ovdje na pozornici. A od prije ponosni vlasnici nagrade za bume Život uživo, Izgubljen nađen, Unplugged, između ostalih. Unatoč pesimističkim prognozama Gorana Bare, ovo očito neće biti teška večer. Bogatu kolekciju porina upravo dodaju i onaj za najbolji album rock glazbe. Jedan, dva. Ljudi, hvala za nagradu. Jako nam je drago. Najbolja stvar je što mi zbilja uživamo u tom što radimo. I hvala da ste nas nagradili sa ovim.